U Dubrovniku otvoren skup posvećen sigurnosti na Mediteranu. Slaže li se nova saborska većina i kakva je komunikacija na relaciji Markov trg-Pantovčak? Lokrum odobrena sredstva za projekt Povijesni vrtovi Dubrovačkog područja. Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite vijesti Libertas televizije. Hrvatska trenutno predsjedava Vijećem Europe, tijelom od iznimne važnosti ne samo za Europsku uniju, već i za zemlje koje teže postati članice. A jedna od posljednjih konferencija ovog tijela otvorena je upravo u Dubrovniku. Detalje vam donosimo u temi dana, ukratko i na početku vijesti. Ovo je vrlo važan događaj jer označava uspješan kraj u parlamentarnoj dimenziji hrvatskog predsjedanja Vijećem Europe. Imamo sastanak Odbora za politička pitanja i demokraciju sa vrlo važnom temom, a to je sigurnost Mediterana. Hrvatska je zemlja koja ima i svoju srednjeevropsku dimenziju, ali svakako i mediteransku dimenziju i naš je interes da to područje bude područje stabilnosti, mira, gospodarskog prosperiteta. Skup u organizaciji Vijeća Europe i Hrvatskog sabora nije mogao proteći bez komentiranja političke situacije u Hrvatskoj. Mijenjanje stranaka, kriza s predsjednicom i Ministarstvom vanjskih poslova teme su koje se nisu mogle izbjeći prilikom davanja izjava na današnjem skupu u Excelsioru. Krenimo redom. Prvi na redu predsjednik sabora o Milanu Bandiću i mogućoj novoj većini. Ne bih govorio o drugima. Toliko je teških riječi, teških optužbi koje čujemo svakodnevno. Mogu govoriti u ime Hrvatske demokratske zajednice. Naš klub je stabilan, mi podupiremo i ključna smo stožerna stranka vladajuće koalicije ili parlamentarne većine. Dakle, sva ova događanja o kojima govorite nisu povezana sa Hrvatskom demokratskom zajednicom, pa pitanja uputite onima kojih se tiče. Tema druga, mogući sukob premijera i predsjednice na polju vanjske politike. Što se tiče situacije oko Marakeškog sporazuma, tu ima nekoliko dimenzija. Dakle, pitanje migracije je iznimno važno i ono za Hrvatsku predstavlja sigurnosni izazov. Oko toga postoji konsenzus i oko toga moramo tražiti takva rješenja koja će osigurati da Hrvatska ne bude ugrožena ilegalnim ili nelegalnim dolaskom migranata, da uredimo svoju granicu, jedan od puteva da to učinimo što bolje jest ulazak u Schengen. Dakle, oko pitanja migranata treba biti i postojati dogovor i konsenzus. Što se tiče Marakeškog sporazuma, taj dokument nema onu važnost i onu dimenziju koja mi se čini da je dobio sada ovim raspravama u Hrvatskoj. Međutim, slažem se s vama da je potrebno zajedničko stajalište i zajednička pozicija vlade i predsjednice s obzirom da su kreiraju vanjsku politiku. No, po stavu prvog čovjeka parlamenta nameće se pitanje tko potencira priču o sukobima. Zbog čega dolazi do takvih prijepora koje svjedočimo ovih dana? Dakle, taj prijepor nije prvi te vrste. Dakle, događao se je ne samo između predsjednice i vlade, da budem jasan, nego se događa na cijeloj političkoj sceni pa i u cijelome društvu. No kada treba definirati onoga tko potencira sukob, odgovori nije lako dati. Ono što bih ja postavio kao pitanje, tko je taj i koji su to krugovi koji generiraju te vrste prijepora i sukoba, jer imaju svi zajedno, dakle zajednički nazivnik, da se oko onih tema oko kojih treba postojati društveni konsenzus i politički dogovor, otvaraju takve vrste rasprava i prijepora koje imaju dominantno ideološki ili svjetonazorski karakter. Dakle, netko takve sukobe namjerno generira, pokušava izazvati sukob između predsjednice i vlade Republike Hrvatske, u ovom slučaju između predsjednice Ministarstva vanjskih i europskih poslova. Dakle, trebamo utvrditi o kome se tu točno radi, zašto to radi i koje su konačne namjere. Mogu pretpostaviti, ali u ovom trenutku još o tome neću govoriti. Vezano za sukob predsjednice i Ministarstva vanjskih poslova, resorna ministrica kazala je sljedeće. Prvo bih rekla u ime Ministarstva vanjskih i europskih poslova da je ministarstvo zaista odradilo sve kako treba. Ja bih kao osoba koja to vodi i koja imala uvid u sve ono što su kolege iz Ministarstva vanjskih i europskih poslova radile, ali ne zaboravimo i Ministarstvo unutarnjih poslova koje je isto važno za ovu temu. Ministarstvo vanjskih i europskih poslova je dosljedno u svom stavu kada je u pitanju, kad su u
pitanje sigurne, regularne i uređene migracije. Mi ostajemo pri tom stavu, radimo dalje na pripremi konačnog dokumenta koji će ići na vladu. Ono što nam je žao da vidimo da nervoza dolazi iz Pantovčaka, međutim ono što nismo saznali je što je u tom dokumentu koji za nas nije prijeporan ni u jednom elementu, što je prijeporno predsjednici Republike. Za kraj vrijedi napomenuti kako je migrantska kriza nešto s čime se ovaj prostor susreće svakodnevno. U hotelu Kompas otvorena je konferencija pod nazivom Adria Mora, koja za cilj ima osnažiti suradnju Dubrovačko-neretvanske županije i regije Abruzzo-L'Aquila u Italiji. Međunarodna suradnja ono je što Dubrovačko-neretvanska županija radi još od svog osnutka, no projekt Adria More jedan je od onih čiji su učinci itekako vidljivi već na prvi pogled, pogotovo na krajnjem jugu. Prostor krajnjeg juga je zapravo jedan od najaktivnijih prostora kada se tiče same meteorologije, meteoroloških pojava i tako dalje. Nama je to značilo jer smo zapravo područje koje je zanimljivo nautičarima. I jasno da nam je nekako cilj ovakvim projektima to područje što bolje pokriti, tako da bismo znali kada eventualno možemo očekivati kakve vremenske neprilike. Naravno, osim tog dijela koje se tiče turizma i gospodarstva, važno je naravno osigurati sigurnost svih ljudi koji žive na području županije, kako bismo smanjili moguće elementarne nepogode, odnosno posljedice elementarnih nepogoda. Adria More najlakše je definirati na sljedeći način. Projekt Adria More je zapravo nastavak projekata Adria Radnet i Caprarnet u kojem je naša županija sudjelovala zajedno s regijom Abruzzo i na takav način zapravo počela jednu dobru suradnju koja se evo nastavlja i dalje. Dakle, nakon programa IPA Adriatic do programa preogranične suradnje Hrvatska-Italija. Neke koristi od ovog projekta već su vidljive i lako primjenjive. Najvažniji benefit ovog projekta za našu županiju je to što ćemo dobiti protupožarni brod. Dakle, on je duljine 10 metara, bit će smješten na otoku Mljetu, koje je naravno vrlo značajno područje, ali dostupan u slučaju potrebe i svim ostalim područjima u županiji. Očekujemo ga u županiji negdje u veljači. Ugovor je potpisan s tvrtkom Damor još u rujnu i to je nešto što smo evo uspjeli na ovaj način iz EU fondova u 85%-tnom iznosu isfinancirati. No, nije samo brod u fokusu, aktivnosti ima više i poprilično su vrijedne. Aktivnosti koje naša županija provodi su vrijedne 180.000 eura. One su u iznosu od 85%, kao što sam rekao, dakle 153.000 eura sufinanciraju iz Europskog fonda za regionalni razvoj putem programa preogranične suradnje Hrvatska-Italija, a ostatak od 15%, odnosno 27.000 eura, je sufinanciranje Dubrovačko-neretvanske županije. Klimatske promjene i ekstremi itekako su u fokusu ovog projekta. S obzirom na klimatsko zatopljenje globalno, sve su češći ekstremni događaj. Evo, vi ste također svjedoci na području Dubrovnika. Zadnjih 5-6 godina bilo je barem 4-5 jakih bujičnih poplava i upravo je cilj ovog projekta da se pokuša predvidjeti takve događaje i ne samo to, nego da se pokuša i utjecati na političke strukture, da se i infrastruktura prilagodi tim novim ekstremnim uvjetima. Jer more i klima, ono su što ovaj prostor čini najljepšim na svijetu. Javnoj ustanovi Rezervat Lokrum kao partneru na projektu Povijesni vrtovi Dubrovačkog područja odobrena su bespovratna sredstva iz europskih fondova. Javnoj ustanovi Rezervat Lokrum kao partneru Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, Turističke zajednice grada Dubrovnika i Udruge DART na projektu Povijesni vrtovi Dubrovačkog područja odobrena su bespovratna sredstva Europskog fonda za regionalni razvoj u iznosu nešto većem od 6.600.000 kuna. Možemo potvrditi tu informaciju. Projekat ukupne veličine oko 18 milijuna kuna.
Dio koji će se financirati je negdje oko 15,5 milijuna kuna, a sredstva koja se financiraju idu do 70%. Dio koji se odnosi na sam lokrum i na projekte na lokrumu je negdje veličine oko 9,5 milijuna kuna, od kojih se u tom razmjeru financira nekakvih 6 milijuna 600 tisuća kuna. Odobrenim sredstvima u sklopu projekta realizirat će se brojne aktivnosti. Najvažnije stvari koje će se time ostvariti u trogodišnjem razdoblju koji počinje 1.12.2018. je akcijski plan upravljanja posjetiteljima, izrada kabelske kanalizacije optičke mreže diljem otoka, uspostava praćenja sastavnica okoliša i praćenja kretanja posjetitelja sa ciljem korištenja i boljeg upravljanja otokom Lokrumom. Isto tako uspostava sustava pametnih spremnika za odvojeno prikupljanje otpada i komprimiranje istog na javnim površinama, izradu suvenira, izradu marketinške i komunikacijske strategije i brandinga nove turističke destinacije, povijesni vrtovi dubrovačkog kraja. A cilj cijelog projekta jest povijesnim vrtovima dubrovačkog područja kroz nove proizvode dati i novu vrijednost koja će privući turiste. Realizacija aktivnosti počinje od 1. prosinca, a rok realizacije je 3 godine. U današnjoj emisiji Kruh sa 7 kora donosimo vam priču o brodu Perast, a par detalja donosimo u prilogu. Perast je za neke bio samo običan brod i prijevozno sredstvo, no za stanovnike Elafita Perast je i više od toga. O tome svjedoče i priče ljudi koji su putovali ovim brodom, a koje su objedinjene u knjizi Broditi, ali i bivši kapetan ovog broda. Na tom brodu koji na svim malim otocima, linijama, malim mjestima, ljudi zavole taj brod, to je dio njihova života, dio obitelji. Tako je bio i Perast. A Perast je bio, ajmo reći, nekako poseban. Pogotovo nama Mlećanima koji smo bili udaljeni i koji smo se duže i vozili sa tim brodom, koji smo rano ujutro ustajali da bi se ukrcali na taj brod. I moja srednja škola, ja sam isto vozio sa tim brodom dok sam išao u nautiku. Svi smo mi imali nekakvih doživljaja, nekakvih događanja po tom brodu, nekakvih sjećanja. Iz ljubavi prema Perastu nastala je i Facebook grupa Perast Vapor s dušom, a nakon toga i knjiga istog naziva te knjiga Broditi, u kojoj su sakupljene sve priče, zgode i nezgode onih koji su svakodnevno putovali Perastom. Krug poznanika i prijatelja 2011. u modi je tada najviše bio Facebook. Jednostavno smo odlučili se malo družiti preko neke poveznice s kojom smo svi vezani od djetinjstva, i to je bio brod Perast koji je stradao u Domovinskom ratu, i jednostavno smo otvorili tu stranicu da bi imali komunikaciju, da bi izmijenili, dobili neke fotografije, izjave, i tako je to krenulo. Kao što su okupili određeni ljudi, došli su i novi ljudi za koje se mi nismo nadali da uopće imaju ikakve poveznice i veze s brodom, i onda su nam slali fotografije, pričali priče, iskaze koji su bili nekad i teški, nekad i jednostavno za ne poslušati zbog srca i zbog duše brodu što se događalo, pogotovo ljudi koji su svjedočili iz Slanoga, koji su tamo ostali za vrijeme okupacije. Cijelu priču o Perastu, brodu koji je za većinu onih koji su putovali njime puno više od broda, možete pogledati u emisiji Kruh sa 7 kora večeras s početkom u 21 sat. Tijekom listopada ove godine na području Dubrovačko-neretvanske županije ostvareno je 11% više dolazaka i 9% više noćenja nego u istom razdoblju prošle godine. Izvrsni turistički rezultati ostvareni su tijekom prvih 10 mjeseci ove godine u našoj županiji. Registrirano je više od 1.998.000 dolazaka s ostvarenih gotovo 8,5 milijuna noćenja. U usporedbi s 2017. dolasci su u porastu za 7%, a noćenje za 3%. Najviše noćenja ostvarili su gosti iz Ujedinjenog Kraljevstva, Njemačke i Poljske. U ovotjednom izdanju emisije Broj 1, koju uređuje i vodi Tonči Vlašić, ne propustite među ostalim pogledati razgovor s Lukom Lončarom, vaterpolistom Juga, te predsjednikom biciklističkog kluba Konavle, Lukšom Čupićem.
Znači, tu sam već nekih 12 godina od kadetskih uzrasta, protimac sam od negdje 19. godine, znači zadnjih 10 godina, recimo, u kontinuitetu igram za Goška. Hrvatska trenutno predsjedava Vijećem Europe, tijelom od iznimne važnosti ne samo za Europsku uniju, već i za zemlje koje teže postati članice. A jedna od posljednjih konferencija ovog tijela otvorena je upravo u Dubrovniku. Više o svemu donosimo vam u temi dana. Sigurnost Mediterana, izgrađivanje demokratskog društva i migracijska kriza, tri su pojma koja definiraju prostor u kojem živimo. Upravo vođeni tim pojmovima u grad su došli predstavnici središnje vlasti Republike Hrvatske i Vijeća Europe. Ovo je vrlo važan događaj jer označava uspješan kraj u parlamentarnoj dimenziji hrvatskog predsjedanja Vijećem Europe. Imamo sastanak Odbora za politička pitanja i demokraciju sa vrlo važnom temom, a to je sigurnost Mediterana. Hrvatska je zemlja koja ima i svoju srednjeevropsku dimenziju, ali svakako i mediteransku dimenziju i naš je interes da to područje bude područje stabilnosti, mira, gospodarskog prosperiteta. No Mediteran je u posljednje vrijeme suprotan onome kakvim je opisan. Nažalost, u zadnjih nekoliko godina to nije područje koje generira stabilnost, već upravo suprotno. Ovdje je mnogo sigurnosnih izazova, mnogo problema s kojima se svi zajedno trebamo baviti i potpuno je jasno da bez suradnje svih uključenih zemalja i onih koji su na evropskom kontinentu, ali i onih na afričkom i azijskom kontinentu, mira i stabilnosti neće biti. Postoje ipak zemlje i države čija pozitivna iskustva su primjenjiva u Hrvatskoj. Dakle, ovo je konferencija koja nudi odgovore kako unaprijediti suradnju, kako definirati zajedničke vrijednosti i kako oni koji su napredni u smislu demokratskih vrijednosti, demokratskih standarda mogu pomoći onima koji ih slijede. A hrvatsko predsjedavanje Vijećem Europe može se, sudeći po izjavama, ocijeniti iznimno pozitivnim. I want to thank the Croatian authorities because we had very good cooperation. Prije svega zahvalila bih se hrvatskim vlastima na iznimnoj suradnji koju smo imali tijekom posljednjih 6 mjeseci hrvatskog predsjedavanja ovim tijelom. Hrvatska je bila iznimno uključena i zainteresirana u prenošenju vrijednosti Vijeća Europe i njegovog djelovanja, posebice na polju vladavine prava, demokratizacije i ljudskih prava. Ova konferencija danas također je dobar korak u tom smjeru, posebice na prostoru zemalja Južnog Mediterana, jer su to vrijednosti važne za sve, ne samo za Europu, ne samo za Mediteran, već za sve narode. Potpredsjednica Vlade Republike Hrvatske istaknula je važnost prisutnosti na ovome skupu. Drago nam je da je i parlamentarna dimenzija u tom smislu bila vrlo, vrlo važna, jer između nekoliko institucionalnih elemenata koji su važni unutar Vijeća Europe, jedno je odbor ministara koji zapravo donosi odluke, međutim jednako važna je i parlamentarna skupština koja je savjetodavno tijelo, kao i funkcija glavnog tajnika. Dakle, iznimno je važno da sva tri važna organa Vijeća Europe rade u skladu, da radi svako u dijelu onih statutarnih obveza koje ima i mogućnost. Mediteran je u fokusu već tisućama godina, no mijenjaju se vremena, a s njima i teme. Znamo sami da je s jedne strane Mediteran čije nasljeđe baštini i Hrvatska zapravo središte nekadašnjeg svijeta i prostor iz kojega su potakle mnoge civilizacijske tekovine koje su važne i za Europu i za svijet. Međutim, isto tako svjedoci smo zadnjih 10 godina da je prostor Mediterana nažalost sve više se poistovjećuje upravo sa izazovima sigurnosnim i demokratskim i u tom smislu mislimo da Vijeće Europe sa svojim instrumentima, dakle konvencijama koje ima na raspolaganju i koje su otvorene za sve države svijeta koje im žele pristupiti, da upravo temeljem iskustava koje imamo u Vijeću Europe, države članice i ostali koji pristupaju, da se i prostor Mediterana vrati onome što je, da ga ponovo u vremenu koje dolazi prepoznajemo kao prostor ljepote. A upravo je Dubrovnik baštinik onoga što je Mediteran bio i kakvim ga treba čuvati.
Namjera je znači izaslanstva Saborskog u Vijeću Europe i mene osobno na čelu izaslanstva bila dovesti jednu konferenciju Vijeća Europe za vrijeme našeg predsjedanja u Dubrovnik. Imali smo u Zagrebu u lipnju predsjednički odbor koji nam je jako bio važan. Sve ono što se danas događa aktualno je što se tiče političke situacije, a vezano naravno i za migracijske procese, bit će ujedno tema ove rasprave i konferencije u Dubrovniku. Sama konferencija završava danas u 20 sati. A novu turističku sezonu u hotelu Belvi dočekat će u novom ruhu. Poslovne minute. Hotel Belvi iz grupacije jadranskih luksuznih hotela ove zime kreće u potpunu rekonstrukciju soba i apartmana. Radi se o prvoj većoj investiciji od njegova otvorenja 2006. godine, a u sklopu projekta u kojem su već renovirani Hotel Kompas i Hotel Excelsior. Dizajn smještajnih kapaciteta i interijera izvodit će portugalski dizajn studio, a ulaganje po sobi iznose više od 400.000 kuna. Ponovno otvorenje Hotela Belvi očekuje se na proljeće 2019. godine. Zbog radova će povremeno bez opskrbe električnom energijom biti kostur iz Soline do Smokovjenca u Župi Dubrovačkoj sutra u vremenu od 8 do 17 sati. Večeras u 20 sati održat će se prva izvedba Gogol centra u kazalištu Marina Držića u sklopu festivala Dubrovnik Art Forum, riječ je o predstavi Demoni. Večeras početkom u 20 sati u art radionici Lazareti održat će se upoznavanje, razgovor i čitanje s Dortom Jagić. Splitski arhitekt profesor Dinko Kovačić održat će predavanje u galeriji Dulčić Mase Politika večeras početkom u 19 sati. Predstavljanje knjige Mira Gavrana održat će se u dvorani Ivana Pavla II. Danas početkom u 18.30. Dežurna ljekarna je ljekarna kod zvonika. Danas je prevladavalo sunčano vrijeme s umjerenom naoblakom, a najviša dnevna temperatura zraka iznosila je 23 stupnja. Sutra nas očekuje promjenjivo i oblačno vrijeme mjestimice s kišom. Umjereno jugo postupno će slabjeti. Najniža jutarnja temperatura zraka između 14 i 18, a najviša dnevna između 17 i 22 stupnja. Mokošica, Gruž, Gorica, Lapad i Gruda danas su mjerili 22 stupnja, Župa Dubrovačka 21, a u Čilipima je bilo 20. Vela Luka je danas mjerila 23 stupnja, Metković, Vid, Lastovo i Korčula 21, Mljet i Ploče danas su mjerili 20 stupnjeva. Temperatura mora izmjerena danas iznosila je 21 stupanj. Zbog približavanja fronte, povoljan vremenski utjecaj na ljude tijekom dana će slabiti. Zbog toga bi se kod meteoropata mogla pojaviti glavobolja i nesanica, a kod kroničnih bolesnika pojačanje tegoba. A mnogi u svoje fotografije na društvenim mrežama vole podijeliti i neki dobro poznati citat. Koji pisci i koji citati su danas najpopularniji donosimo u rubrici Hashtag Libertas TV. Stihovi i citati često se nađu uz fotografije na društvenim mrežama kao što su Facebook ili Instagram. Dok će neki iskoristiti inspirativni citat, drugi će možda citirati poznatog glumca ili omiljenog umjetnika. Naravno, mnoge će zanimati koji pisci su najpopularniji na modernim društvenim mrežama. Upravo se to upitala književnica iz Velike Britanije Rebecca Armstrong i odlučila provesti istraživanje kojim bi došla do odgovora. Armstrong nije samo gledala koji se autor najčešće pojavljuje, već i koje djelo se najčešće citira, kao i kad se ti citati najčešće pojavljuju. Tako se na petom mjestu našla poznata britanska književnica Jane Austen, čije se ime u hashtagovima na Instagramu pojavilo više od pola milijuna puta. Na četvrtom je mjestu američka književnica Maya Angelou, čije se ime na Instagramu pojavilo gotovo 600.000 puta, a najčešće se citira njezina knjiga Znam zašto ptica u kavezu pjeva. Na trećem mjestu je poznati književnik Edgar Allan Poe, čije se ime na Instagramu pojavljuje gotovo 800.000 puta, a najcitiranija rečenica dolazi iz Zastrašujuće priče Jama i Nihalo. Na drugom mjestu s gotovo milijun spominjanja našao se popularni pisac J.R.R. Tolkien i njegovo djelo Gospodar prstenova. Na prvom mjestu je naravno William Shakespeare, čije se ime na Instagramu pojavlje više od 2 milijuna puta. Njegova mnoga djela često se citiraju, no izgleda da su najpopularnije drame Richard III. I tragedija Romeo i Julija.
I bilo je to sve u vijestima Libertas televizije. Sve što ste propustili možete pratiti na našoj stranici liberoportal.hr kao i uživo putem live streama na libertas.tv. Od 20 sati ne propustite pogledati novo izdanje emisije broj 1, a već od 21 novo izdanje pomorske emisije Kruh sa 7 kora. Do sljedećih vijesti, doviđenja.